Je li bilo ikakvih modifikacija planova u posljednjih puta da se ili možda u zadnji čas modifikacije planova samo Zagreb, i je li bilo ikakve koordinacije između ministarstva obrane i ureda premijera da ti Rafali prelete Zagreb upravo u trenutku dok Andrej Plenković drži konferenciju za medije? Znači, modifikaciju planova ne radi vrhovni zapovjednik oružanih snaga. Modifikaciju planova eventualno radi načelnik glavnog stožera i ministarstvo obrane. Prema tome, ova reakcija na prelet savezničkih i hrvatskih zrakoplova nad Hrvatskom je, dakle, ja ne znam kako bi objasnio, evo, predsjednik Republike kaže da u javnom prostoru postoji puno ljudi koji djeluju šarlatanski, koji laprdaju gluposti i tako dalje. Ja ne znam na koga misli, jesu li to ljudi koji izgledaju kao Mađari, ali govore hrvatski, jesu li to ljudi koji govore o nosačima zrakoplova, aviona, kojima bi trebali upravljati nezaposleni piloti Jadrolinije, jesu li to ljudi koji govore o tome da protuzračna obrana treba djelovati na način da, ne znam, kondukteri Zeta u njima sudjeluju. Dakle, možemo ići dalje. Jesu to ljudi koji govore o Banetu, o Hezbolaku, o padanju s kruške, možemo u nedogled. Dakle, i sad s tog naslova čovjek koji sve to producira u javnom prostoru govori o šarlatanstvu, o neozbiljnosti, o lupetanju. Ja ne znam koje kriterije vrhovni zapovjednik Hrvatske vojske ima u glavi kada procjenjuje što je ozbiljno, što je neozbiljno, što je laprdanje, što je šarlatanstvo, ali ono što je najgore, ne znam koje kriterije koristi kada procjenjuje hrvatski nacionalni interes. I to, padete, mislim da bi predsjednik, vrhovni zapovjednik oružanih snaga, trebao također s javnosti podijeliti. Tko su ljudi koji su eksperti, stručnjaci, koji nisu njegovi službeni savjetnici, koji su po njegovim riječima bolji od ovih iz ministarstva obrane koji, ne znam, imaju četničke brade i govore kao četničke vojvode, ko su ti ljudi na temelju čijih savjeta, obzirom da je sam rekao za sebe da niti je stručnjak, niti je ekspert, niti ima potrebnog iskustva, donosi odluke. Ovo su važne odluke sa dalekosežnim posljedicama i hrvatska javnost bi trebala znati ko stoji za tih odluka. Kapulica, niste mi odgovorili na moje pitanje, pa ću ih... Pa jesam vam odgovorio. Jesu li bile ikakve modifikacije odnosno na izvorno dogovorenu vježbu u smislu toga gdje i kada treba letjeti? I jesu li te modifikacije, ako su učinjene u posljednji čas, rađene na način da avioni prelete Zagreb i Markov trg u tom periodu kad Andrej Plenković ima konferenciju za medije, da on na tome može možda dodatno PR-ovski poentirati? To mi niste govorili ni na prvo, ni na drugo pitanje. Znači, postojeće to pitanje načelniku glavnog stožera koji u trenutku angažiranja tih zrakoplova, odnosno aviona, bio na nosaču aviona s kojeg su oni polijetali, koji je zadužen za izvedbu tih planova, za angažiranje vojnih snaga i za, pa tako i za eventualne modifikacije. To ćete pitati njega, pa nisam ja. Ne znate, ja vas pitam, znate li vi je li modificirano, dakle, ne ulazim sad u to što zna šef stožera obrambenih snaga. Pitam vas, znate za razliku, li je li postojala nekakav nacrt? Ne, ja ne znam. Koji je modificiran način da se leti iznad Zagreba? Ja ne znam za to i ne trebam znati. Mislim, ja ne znam za to i ne trebam znati. Znači, ja sam saborski zastupnik, potpredsjednik saborskog odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Imat ćemo sutra sjednicu. Raspravljat ćemo vjerojatno i ovome. Znate, mi isto u Saboru, od kad je moj kolega Hajdaš Dončić na čelu tog odbora, imam jedan dosta zanimljiv dijapazon točaka dnevnog reda. Dakle, prije par tjedana smo na dnevnom redu odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost imali raspravu o dvije prekršajne prijave, jel? A onda niko nikada nije spomenuo sa tog naslova predsjednika odbora potrebu sazivanja vijeća za nacionalnu sigurnost, a onda ćemo sutra imati nešto što je on, ja mislim da još pozivi nisu došli, ali će doći i baš me zanima hoće li uvrstiti u tu raspravu na saborskom odboru, ako neće ono, onda ćemo mi, ovu posljednju zapovijed vrhovnog zapovjednika oružanih snaga. Isključujete li vi mogućnost da se dogodila neka modifikacija?
komunikacija planova u posljednji tren, za koju je možda znao i šef vojske. Pa ja to mogu napraviti u istoj mjeri kao i vi. Ja ne znam što. Da, dobro. Isključujete li vi tu mogućnost? Da se nešto mijenjalo u posljednji čas, kako bi avioni preletili Zagreb u vremenu kod presicu drži predsjednik? Pa, isključiti mogućnost može imati onaj koji je upućen u te detalje. Znači, u jednakoj mjeri sam... Dakle, vi to ne isključujete? Bože, mislim, ja... Ali, dobro, mislim, ako imate neko drugo pitanje, mislim da... Ako se ne razumijemo, nećemo se razumjeti ni za pola sata. Pa, ja vas pitam... Da, pa ja vam odgovaram, ali to očito ne ide. Da. Pa to je već sve u javnom prostoru već nekoliko dana, sve je objašnjeno, znači očito da glavni tajnik NATO saveza nije imao updatirane informacije. Mislim, potpuno je jasno da ono što je